Nova velika stambena zgrada u Umaškoj ulici na jugu 2 već polako poprima svoj oblik. Izvođač radova tvrtka gradnja od lipnja je dovršila oko 15% posla, a kada bude dovršena u ovoj zgradi nalazit će se 60 gradskih stanova raznih kvadratura, od jednosobnih do trosobnih. Rok za dovršetak radova je kraj 2014. godine, a vrijednost je nešto više od 17 milijuna kuna, što je tek dio ukupnih investicija grada Osijeka u ovoj godini. Često vlada spominje investicije, no kad govorimo o gradu Osijeku, kako iz proračuna, isto tako naša gradska poduzeća i sustavi, investiramo gotovo 200 milijuna kuna ove godine direktno iz naših proračunskih sredstava i naših proračunskih korisnika, što su značajna sredstva, gotovo pola proračuna. Ali isto tako je značajno reći da smo dosta sredstava ove godine privukli iz fondova, to da govorimo o primjerice o bios hali, o nekim drugim objektima koji su nama bitni. Prema tome mi nastojimo da sredstva dođu i otvoreno sa mogućnosti iduće godine. Uz početak radova na novoj stambenoj zgradi, u gradskoj četvrti Jug 2 u ovoj godini realizirane su i brojne druge investicije grada. Osim nogostupa, parkirališta i javne rasvjete, dovršeni su i neki kapitalni projekti. Zahvaljujem se prije svega gradu Osijeku, gradonačelniku grada Osijeka vezano za investiciju na trgu kojeg smo završili u tijeku ove godine. Isto tako otvorili smo i reciklažno dvorište koje se nalazi neposredno na ulazu zajedno sa gradskom četvrti Novi grad. Imamo još jedan novi kružni tok koji je vezan za prometovanje sa Tenjem, gdje smo imali apsolutno problema, barem mi koji ovdje živimo. U gradskoj četvrti Jug 2 planira se u skorijem razdoblju izgradnja još stambenih objekata na dvije lokacije, a dio će biti izgrađen u suradnji s POS-om.